ljudi, danas ćemo igrati Need for Speed Most Part 2. Klikite konti. Danas ćemo malo ludovati. Sam kaj, pa vrijeme. Ajde. A muta. Ali ga malo razbiti. Razbit ćemo jednog obećala. Gdje se sreću? Ja te rasporim. A gdje će? Kako bi se, gdje bi se reka? Gdje ste broju? Idemo na policiju. Ajde, moramo pobjeći. Morat ćemo u kuću pobjeći. Je vrijeme za otvaranje. I to je bilo, valja sve, bok.